Protiv ksenofobije ili nerazumnog straha od stranog, stranaca ili svega nepoznatog može se boriti na različite načine. Civilna organizacija Kultura, mediji i edukacija Artea odabrala je umjetnost. Odlučili su na glavnom gradskom trgu dovesti svjetske performere. Irac Paul O'Grady učinio je to pozivom na ples. A kineskinja Wang Yan prikazom Tai Chia, univerzalne vještine specifičnih pokreta koje dovode do jedinstva, ravnoteže uma i tijela. Ovo je dakle druga godina našeg projekta, performativnog projekta koja se zove točno slika svijeta i performativnost globalne svijesti. Što to zapravo znači? Ključna riječ je globalna, znači spoj globalnog i lokalnog, jel? Prvenstveno naš cilj je bio omekšati barijere stranog i domaćeg, da se nekako smanji te tenzije ili adverzije prema stranu. Dio građana odazvao se pozivu na Tai Chi ili irski ples. Odlično, naporno i novo nešto. Razigran, vesel, kao i svaki drugi ples, ne znam, ritmičan, kao i svaki drugi ples. Svoju je zadaću ispunio. Umjetnički performans naime izazvao je veliku pozornost okupljenih. Dio građana uz ispijanje kave na korzu uživao je u nenadanom besplatnom programu na trgu. Super, odlično, baš je zabavno. Super, sve je super. Ok, super. Iz udruge Artea napominju da ovi performansi fenomenološki propituju ksenofobiju i omekšavanje granica između globalnog i lokalnog, domaćeg i stranog. Pokrovitelj ovog programa je Ministarstvo kulture na lokalnoj razini, grad, Županijski upravni odjel za europske integracije kao i Europski dom.